Pitanje upoznala je cijela Hrvatska. Maleni dječak rođen je bez 25 kosti od kralježnica do stopala. Slučaj poput njegovoga nije zabilježen nigdje u svijetu i ne postoji u medicinskoj literaturi. Nitko se nije usudio operirati ga osim jednog liječnika na Floridi. Koncem ljeta s majkom je otputovao u američku kliniku doktora Paleya, gdje su mu amputirali nogu koja se nije razvila te rekonstruirali stopalo na drugoj koje je imalo samo dva prsta. Uslijedio je bolni oporavak, a potom je Šimun dobio svoju protezu. S njom i mogućnost za prvi korak. Kako teče njegov oporavak, svi koji podržavaju ovog hrabrog lavića mogu vidjeti na Facebook profilu za Šimunov korak. Mi smo telefonski razgovarali s njegovom majkom. Opisala nam je kako izgleda njihov svakodnevni boravak na Floridi te kada ih možemo očekivati u Hrvatskoj. Tek kad ga vidimo ovako da se bori, da pokušava sve, da istražuje, da ima poticaj, da vidi sad i ovu višu razinu, jel da istražuje sve dolje, sad ga zanima šta je iznad. Naravno da živimo za dan kad ga vidimo da će prohodati. Daleko od rodne Županje, na drugom kraju svijeta, Šimun je napravio svoje prve korake. Iako u to, osim roditelja i samo jednog liječnika na svijetu, nitko nije vjerovao, Šimun je pokazao da su ograničenja samo u našim glavama. Suze radosnice Šimunove majke govore koliko je njegova obitelj ovo dugo čekala. Put do prvog Šimunovog koraka bio je težak, trnovit, pun prepreka, no sve se isplatilo. Dvogodišnji dječačić iz Županje s dijagnozama koje nema nitko na svijetu, nakon niza bitaka sada ponosno korača sa svojom protezom, a na njoj motivi iz crtića Kralj lavova, jer njegova borba uistinu i je lavovska. Uz pomoć, uz podršku nekoga da korake radi samostalno, ali treba mu još uvijek oslonac neki, nestabilan je, ne osjeća se baš sigurno ako ne vidi ili ako ga neko ne pridržava. Šimun je mentalno i neurološki zdravo dijete, no od rođenja ima problema s mjehurom, crijevima, probavom, ima spinu bifidu, strabizam. Ipak sve te dijagnoze neusporedive su s činjenicom da je dječak rođen bez 25 kosti u nogu, bez čašice u kuku i bez cijelog koljena u lijevoj nozi. Nitko na svijetu nije se usudio operirati ga, a kamoli obećati da će prohodati. Osim jednog liječnika na Floridi. Obitelj je kontaktirala s njim, sve dogovorila, pa su i prije odlaska u Ameriku Šimunovi roditelji imali otprilike sliku o potrebnim zahvatima. Desnoj nozi će spojiti ova dva prsta i pojačati ovaj tu dio, jer Šimun i opustit će tetive. Što se tiče desne noge, Šimun nema, da, lijeve noge, on nema koljeno, tako da će mu od tud amputirati nogu. Nema ni tibiju, nema svašta, nešto. Da, nema puno toga. I taj dio će zamijeniti protezom. Krajem ljeta obitelj Stojanović je, zahvaljujući donacijama brojnih dobročinitelja, konačno otputovala u Ameriku. Nakon svih pregleda, vrhunski stručnjak dr. Dror Paley, koji rješava najteže ortopedske slučajeve u svijetu, 12. rujna Šimunu je amputirao lijevu natkoljenicu. Dječak je dobio svoju protezu, a s njom mogućnost za prvi korak. Wow, we have your Lion King. Vidi Kralja lavova. Vidi ga. And thanks for coming to help. Wow, we have your Lion King. And it's up to you. We have two ways to put it on. He could just slide. I on je to tako stoječki, kao da se ništa nije desilo. Imao je bolove i prolazio je kroz to, ali sam gubitak noge, jel, on je pitao jednom nas gdje je nogica i dalje je priča sa nogicom završila, jel, da kad smo mu objasnili više nas nikad nije pitao. Meni i suprugu je to dosta
teže palo, jel da, mi smo svjesni smo cijele situacije, znamo da je to nešto što je za čitav život, da neće na godinu narasti nova, ili tako da smo mi bili dosta pod velikim su stresom bili. Stres je sada iza njih, premda opušteni ne mogu biti jer će Šimunov oporavak i nakon povratka u Hrvatsku još potrajati. No sve je lakše izdržati uz njega, tako vedrog, nestašnog i nasmijanog. Pa i ne čudi da je u bolnici i na Institutu za fizikalnu terapiju na Floridi postao miljenik cijeloga tima. Evo, jutro dok smo bili na fizikalnim terapijama, sad se već reda je, jedna po jedna terapeutkinja dolazi i sve čeka, jedna o njima pošalje pusu. I onda one kažu da njima dan može započeti, tako da on je tamo glavnije, ne, a šta. Zove ga. Pa gdje je on? Idemo, možda je ovdje, dođi. Jeff! Vidi ga, di se sakrio. Šima! Di je Jeff? Šima! Hi! Hi, you're walking so good. What's this? Your new suit? U Americi do sada nisu imali negativnih iskustava, čak štoviše. Martina nam priča kako ni u Hrvatskoj nisu imali većih problema, no ipak ostala je iznenađena načinom na koji su ih u Majamiju primili i kako se prema njoj i Šimunu odnose. Kad se mi zahvaljujemo za sve to, za svu tu pomoć koju oni nama pruže, oni kažu to je naš posao, to mi smo zato plaćeni, nemojte se ništa zahvaljivati, to je, njima je to svima normalno, jel da, obzirom da se zdravstveni sustav skupo je, sve se jako puno plaća, od nekih najbanalnijih pretraga koje mi ne plaćamo, jel da, u Hrvatskoj, oni su tu jako uslužni, jako su pristupačni. Yes, just Šimun je borac i svakim svojim korakom to dokazuje. Njegova dnevna rutina na Floridi podrazumijeva niz aktivnosti. Ujutro ustajanje, odradimo kateter, damo mu terapiju koju pije, odlazimo na fizikalnu terapiju. Nakon vježbe vraćamo se kući, normalno ponovo kako ga kateteriziramo 5 puta dnevno, imamo rutinu katetera i njegovih lijekova i u međuvremenu vježbamo i kod kuće, nosimo kući svaki puta volker njegov, protezu naravno, jel da, koju tijekom cijelog dana nosi, samo je noć skidamo, a ostatak dana je identičan kao i kod druge djece, jel da, igranje, televizor, i u to sve skupa ubacimo još i vježbe, jel da, motiviramo ga sa nekom igračkom. Oh no, Šima! Thank you! You got the big one? A tijekom svog boravka u Americi Šimun je propričao i to više na engleskom nego na hrvatskom. Fraze koje se često spominju, koje se često koriste, sad je i on krenuo tipa, ne znam, oh my god, where are you, open door i tako neke stvari. Da, broj na engleskom do 10, na hrvatskom dođe do 4 i onda kaže 3, 4 sad. Nema 5. Nje. Dođi. Bye mama. Nemoj ti meni bye mama. Iako iznimno dobro napreduje, toliko da su mnogi tamošnji fizioterapeuti njegov brz oporavak nazvali čudom, Šimun s majkom u Majamiju ipak ostaje još 2,5 mjeseca. Oni su zatražili dodatnih 40 terapija, to je 40 radnih dana, s tim da naši terapeuti ovdje koji Šimuna vode na Peli institutu, to su stvarno, sa Šimunom rade samo terapeuti sa dugogodišnjim iskustvom, tako da i oni imaju neke svoje slobodne dane, pa evo, ovaj tjedan nećemo imati 5 termina, imat ćemo 4, ali mi se nadamo da ćemo sve skupa privesti kraju do maksimalno kraja 4. mjeseca. Hoće li u bližoj budućnosti biti potrebe za daljnjim operacijama, za sada se ne zna. Sve ovisi o tome kako će se ponašati njegova desna, operirana noga, pojašnjava Martina. Što se tiče kralježnice Šimunove, mi nakon što završimo ovdje u West Palm Beachu sa Peli institutom, odlazimo u Orlando
Tamo smo dogovorili neke dodatne pretrage za spinu bifidu meningomijelokelu. To je ova bolest, ajmo reći, glavna Šimunova dijagnoza i Tetterkort sindrom. Tamo ćemo vidjeti da li oni imaju nekakvo rješenje za probleme koje Šimun sad trenutno ima. To je obstipacija i prekomjerno aktivan neurogeni mjehur zbog čega kateteriziramo. Ne sumnjamo kako će Šimunovo poravak i dalje sa zanimanjem pratiti cijela Hrvatska. Na Facebook stranici za Šimunov korak njegova majka objavljuje videa kako bi građani bez čije financijske pomoći ovaj dječak ne bi otišao u Ameriku bili upućeni u njegov napredak. Ipak, toliko podršci Martina se nije nadala. Ugodno smo se iznenadili sa tom silnom podrškom, sa tim svakim videom koji objavimo. Ne znam, osjećamo se na jedan određeni način i dužnima javiti ljudima u kojoj smo fazi, kako je Šimun, šta sada radimo, kada otprilike se planiramo vratiti kući. Mm-hmm. Ne znam, evo, nismo se nadali ne blizu, nego ni mrvicu od ovoga što je podršku koju je dobio, nismo to očekivali ni u nekakvim snovima. Šimune, ajde sve pozdravi, sve pozdravi. I daj im pusu jednu veliku i reci im thank you. Thank you. Šimune, hvala tebi. Vjerujemo kako su mnogi, gledajući tebe, život počeli gledati drugim očima.